Е, лагодно. Крече, крече, о, пошлиня утрка дана. Само да напоменем, утрци. Ајмо, видим да тренутно проблеми имамо са Чеховичем, вјерам да није ништо опасно. Завршио је само на крову, али вјерам да ће са њем бити све у реду. Čeković, je li sve u redu? Evo vidimo da je... Ali... Mogli bi da kontaktnete od staze, svi koji se nalazite preblizu. I molio bih da ostane decitelji trenutno malo prikoće, s obzirom da je Čeković trenutno na stazi i ne može nastaviti utrku. Ajmo! Složno. Da li će mi Kulec sad iskočit ponovno na prvo mjesto? Evo kad treba pomoć onda čovjek ima i nadljudsku snagu. Evo ja, molim veliki aplauz za Čekovića. Veliki aplauz za Čekovića. Koji naravno još ima snage da bi nastavio, ali... da to nema njegov automobil. Što se tiče trenutno, malo smo se odmahli od samog natjecanja, ali evo nam i tuđa je počeo letjeti. Trenutno evo vodi mi Kulec. Jel Čeković je sve u redu s Čekovićem? Ajmo jednim pljeskom pozdraviti Čekovića, molim publiku. Evo što se tiče trenutnog vodstva, Kulec i dalje vodeći, on je najskupio i najmanje bodova, tako da je... Samo da ponovim da je dva boda Čeković, tri boda puta. Ajmo ja, veliki pljesak i za Franju koji se prema trenutnim podacima nalazi na četvrtom mjestu. Kulec suvereno riskantno ide prema tronu, s obzirom da je osvojio prvu utrku, dovoljno mu je da bude drugi, eventualno i treći, da bi osvojio konačnu pobjedu. Još jednom molim stvarno sve posjetitelje koji se nalaze preblizu stazi. Preblizu stazi da se odmaklo kako ne bi bilo nekih daljnjih neželjenih posljedica. Evo koliko je Kulec sam. Odmaknu što dalje sa ovog tu središnjeg dijela staze. I tuđa vozi, eto, vozi samo. To je spadno. Kad sve lađe padne, mislim da su potrebni trenutni. Jer tuđa nam također konkurira za drugo mjesto trenutno. Mjesec sa dva vrlo niska poena i izgubio mogućnost da bude u konačnici bude među
da nam je ostalo još samo dva kruga do kraja. Uvijek uvijek dalje vodi. Odlučit ćemo točno koje bodove će dodijeliti i koje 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 će d